I na kraju jedna utrka koja se očekivala sa dosta velikom pozornošću, jer je to utrka koja je ostavljena za kraj programa kao šlag, 4x400 metara za atletičare. Prije toga istu su disciplinu trčale djevojke, prva Mladost, druga Slavonija, treća Moslavina Kutina. Ovdje su gledatelji očekivali da vide što će napraviti Hajduk HPT, splitski klub koji je okupio jednu jaku štafetu. Čikeš Lovričević, Milan Rima i Frano Bakarić trče u drugoj stazi. Najveći konkurenti trebali su im biti Slavonija i Mladost. Ovo je još onaj prvi dio kada se zapravo ne dobiva točan odnos štafeta, jer prednost imaju ove staze koje su izvana, pošto su imale i startnu prednost. Međutim, vidjelo se da tu dobro trči Mladost Zagreb. U prvoj izmjeni trčao je Bumber, također i Slavonija Osijek, Koršulić, vidjeli smo ga u utrci na 200 metara. Hajduk HPT bio je tu otprilike tek treći u bijelom dresu, nešto rezerviraniji bio je Čikeš. Međutim, u drugoj izmjeni još su jače potegli Slavonci. Liović, vidite ga u tamnijoj plavoj majici, ide sada naprijed. Liović dobro vuče tu štafetu Osječana, Mladost hvata drugu poziciju, Hajduk još uvijek rezervirano. Za Mladost je tada trčao Baranović, za Hajduk HPT Lovričević. I evo, žuti dres Mladosti ide naprijed, prati to Lovričević iz Hajduka. Malo je popustio Liović sada u ovom finišu i Mladost će promijeniti prva, Slavonija druga, Hajduk HPT treći. U trećoj izmjeni za Mladost trči Staničić, za Hajduk HPT Milan Rimaj i za Slavoniju Osijek Hajm. Splićani su ostavili svoje adute za kraj, dva najjača trkača na ovoj dionici, Milana Rimaja i u posljednjoj izmjeni Franu Bakarića. Ali snažno je poteknuo mladostaš Staničić. Činilo se da je to ta izmjena koja će donijeti prvo mjesto Mladosti, i onda nakon otprilike pola ovog kruga, nakon pola dionice, bitno je popustio Staničić. Vidite kako ga hvata najprije Hajdukovac Rimaj, za njim je tu i Hajm iz Slavonije. Rimaj napada na okuci gdje se troši zapravo najviše snage i Rimaj anulira tu prednost. Gotovo izjednačeno mijenjaju i Mladost i Hajduk HPT, i ostalo je na zadnjoj zamjeni da se riješi pitanje pobjednika, pitanje prvaka Hrvatske. Za Mladost trči Jakopović, za Hajduk jači atletičar na ovoj stazi Frano Bakarić. Međutim, još je početna prednost za Mladost, ali onda kreće snažno. Kreće Frano Bakarić i ovdje na suprotnoj strani staze, otprilike na jedno 250 metara do kraja, Bakarić dolazi u prednost, Hajduk izbija na prvu poziciju, Mladost druga, Slavonija Osijek treća. Još je bodren publikom, Bakarić imao zadatak samo sačuvati sad to prvo mjesto, pritegnuo ga je malo Jakopović na ovoj ciljnoj ravnini, ali nije se dao Bakarić i tu je Hajduk osvojio svoju prvu i jedinu zlatnu medalju na ovom prvenstvu. Štafeta u sastavu Čikeš, Lovričević, Rima i Bakarić prva, Mladost druga, Slavonija Osijek treća. To je dakle bio taj program drugoga dana, tih 19 finalnih disciplina. Kad se sve zbroji, najuspješniji klub s najviše prvih mjesta, Mladost 14, Zrinjevac ih ima 9, Slavonija, Ask i Radnik osvojili su po 4 prva mjesta. Ako bi trebalo ocjenjivati prvenstvo, onda treba reći da je organizacija bila primjerna, ali nije bilo najvećih imena hrvatske atletike, a jedno državno prvenstvo moralo bi ipak okupljati najbolje. Toliko iz Splita.